Evo vas i u Varaždinu na prikupljanju potpisa. Vaš slogan je predsjednica koja će uvesti reda. Kada čujemo malo više o vašoj kampanji, što ste pripremili? Dakle, još jedni izbori su pred hrvatskim građanima. Ja bih rekla još jedna prilika za stati na stranu ili postojećeg stanja koje se zove obespravljivanje hrvatskih građana, korupcija u pravosuđu, protjerivanje svega čestitoga iz Hrvatske koji više ne može trpiti tu nepravdu. Izbacivanje obitelji iz jedinog doma radi koruptivnog i kriminalnog djelovanja lihvarskih agencija koje štite HNB, koje štiti DORH. To je postojeće stanje. Da imamo lažno predstavljanje gdje neki glume ljevičare, neki glume desničare, a svima im je jedan jedini zajednički interes, a to je sačuvanje postojećeg stanja. Ili izabrati ovo što ste rekli, urediti svoju državu, blagostanje. Jer tamo gdje vlada red, tamo vlada i blagostanje. Jedina opcija i jedina politika ispravna u Hrvatskoj jest uvesti reda. Uvesti vladavinu prava, poštivanje zakona, jednakosti pred zakonom, porezna jednakost. Znate, kada se uvede red, onda sva ta vrhuška ne samo da silazi sa pozicije, nego velikim dijelom biva i procesuirana, zato što oni jedino što transparentno rade jest njihov lopovluk i njihova korupcija. Da, u Varaždinu smo. Ja ću reći, ono što mene posebno svaki put kad netko kaže Varaždin asocira jest problem otpada. Dakle, mi svjedočimo tomu da je to u Varaždinu problem od 2008. godine. Zbrinjavanje otpada, to je ovaj otpad u balama, je li tako? Osobno znam, jedna priznata, renomirana europska tvrtka je ponudila rješenje zbrinjavanje otpada za 5 milijuna eura u gradu Varaždinu. Odbijeno. Zašto? Da bi kasnije Andrej Plenković, njegova vlada, zajedno s Bosiljem, donijeli novo rješenje. Zbrinjavanje otpada isto to za 25 milijuna eura. Partner Pripus. Znači, gdje god zakoračite, vi vidite otvoreno manifestiranje bezakonja, zlouporabe moći i sve na grbači čestitih hrvatskih građana. Sad čujem u razgovoru s novinarima bruto plaća 900 eura u Hrvatskoj 2024. godine. Pa oni to pojedu za jedan ručak. To nisu odnosi za koje smo se mi borili kada smo htjeli državu koja će biti ravnopravna sa svim ostalim državama Europske unije. Hrvati nisu ništa manje vrijedni nego Česi, Austrijanci ili Slovaci. Međutim, mi svjedočimo tome da u Hrvatskoj afere traju jedan dan. I sva ta kvazi politička vrhuška kaže da, afera traje jedan dan. Ne, dame i gospodo. Afera traje onoliko dugo dok se ne procesuira onaj tko je počinio zlo, dok se ne vrati otuđeno i dok se ne rasvijetli cijeli slučaj. Do tada afera traje. Ja sam jedina koja tako govori i zato sam jedina koja je blokirana u medijima. Pogledajte samo, ko se još sjeća ili tko još govori bilo u medijima, bilo na takozvanoj političkoj sceni o aferi Žalac. 300% krađena nabavki. I njihovi državni odvjetnici, od Mladena Bajića do današnjeg Turudića, kažu to je sve u redu. 300% ukrasti hrvatskim građanima, to je u redu. Nešto košta 3 milijuna, oni plati 13, nema kaznenog djela. Dođe europsko tužiteljstvo, uhiti ministricu Žalac. Tko govori još o aferi INA? Tko govori o bilo kojem njihovom lopovluku od Croatia osiguranja, privatizacije do plina za cent? Ili ova najnovija afera? Nazivaju je afera Vili Beroš. Ne. To je afera razaranja hrvatskog zdravstva, a glavni akteri su i Zoran Milanović, i Andrej Plenković, i Vili Beroš, i oni ministri zdravstva iz Plenkovićeve i iz Milanovićeve vlade. To je čista i ispravna formulacija te afere. Jer oni su zajedničkim snagama uništili hrvatsko zdravstvo. Rezultat je koji? Jedna od najvećih naknada za zdravstvo se plaća u Hrvatskoj. Mi, porezni obveznici Republike Hrvatske, plaćamo najveće izdatke za javno zdravstvo. A kakve su nam usluge? Razorili su javno zdravstvo. Zašto? Da bi nabildali svoje privatno zdravstvo, svoje privatne džepove da bi napunili. Jedan od aktera urušavanja hrvatskog zdravstva je Dragan Primorac. I on ima obraza se kandidirati, nuditi kao nekakvo rješenje. On želi biti predsjednik. Uši mu se ne vide od korupcije, kao ni Milanoviću. Kako ih nije sram? Misle da mogu sve što hoće. A zašto to misle? Zato što su u potpunosti blokirali i korumpirali medije. Čast vama novinarima, ja govorim onima koji upravljaju medijima i koji upravljaju programom. Zato što su korumpirali i blokirali pravosuđe, nema ih tko procesuirati i oni se osjećaju sigurni.
Međutim, nije baš takva situacija. Naš posao je donositi svjetlo. I ova kampanja nama služi da ljudima kažemo da, oni nas blokiraju. Velika većina možda nije čula da mi još uvijek djelujemo, a mi rastemo svakim danom. I zato je naša obveza donijeti tu istinu hrvatskim građanima, jer kada se stvori ta svijest, oni se i onako urušavaju, ubrzat ćemo samo taj proces. I tada valja pokazati odlučnost i na ispravan način postaviti odnose u Hrvatskoj, da u Hrvatskoj porezni obveznik je i gospođa koja je možda prekršila minus na računu i nema možda za bakalar koji košta u Hrvatskoj 65 eura kila, dok je u Švicarskoj 30 eura, da ona jednako pravna sa jednim Tedeskijem. To su odnose koje ćemo mi stvoriti u Hrvatskoj. Kako se to zove? To se zove uređena država. To se zove vladavina prava. Mi u Hrvatskoj nemamo demokraciju. Vi ste vidjeli, potpisivanje u Zagrebu nam apsolutno ne omogućuju. Svi štandovi uredno stoje, prikupljaju potpise, redari tjeraju naše mlade ljude. Moraju tamo, bivaju doslovno privedeni da moraju potpisivati izvješća jer nemaju dozvolu. Koju dozvolu? U demokratskim državama, po Hrvatskom ustavu i po ugovoru o Europskoj uniji, političko djelovanje je zajamčeno, slobodno djelovanje. Dakle, ne uzimamo mi štandove da bismo komercijalne svrhe nekakve radili. To je političko djelovanje za kampanju za predsjedničku utrku, je li tako? I svima se dopušta, nama se ne dopušta. DIP je već najavio i krađu potpisa. Krađa na izborima potvrđena i na europarlamentarnim i na parlamentarnim izborima. Međutim, sve to, kao što sam rekla, rade izuzetno transparentno jer su se razbahatili. Misle da im nitko ništa ne može. Ali ti fakti ostaju, oni će doći na naplatu, kad-tad. Zato pozivam hrvatske građane da podrže i ovu kandidaturu, da se priključe ovoj jednoj jedinoj politici koja kaže da Hrvatska može, Hrvatska je bogata država sa sjajnim ljudima i nitko nije dao pravo jednoj gramzljivoj, oholoj skupini koja ne zna gdje je kraj, koja uz to što nas obespravljuje i krade nas još i vrijeđa, da to radi sa našom državom. Nismo mi državu dobili na lutriji. I tomu ćemo stati na kraj, to vam jamčim. Jer pazite, jedna od najčešće plasiranih u zadnje vrijeme laži u javnom prostoru je da predsjednik nema ovlasti. Je li? Nema ovlasti. Ja vam jamčim, unutar 3 mjeseca na temelju ustavnih predsjedničkih ovlasti ću razbucati cjelokupnu njihovu korupcionašku strukturu. Unutar 3 mjeseca će svaki hrvatski građanin u Hrvatskoj osjetiti boljitak na svojoj koži. To ja jamčim. Na temelju ustavnih predsjedničkih ovlasti. Predsjednik u Rumunjskoj je promijenio odnose u Rumunjskoj, imao je 100 puta manje ovlasti nego što ima predsjednik u Hrvatskoj. Zašto? Zato što je radio svoj posao. A mi imamo aktere koji govore, predsjednik nema ovlasti, mi ćemo se samo voziti u helikopteru, ići na plivanje i kupanje na Hvari i na Brijuni. Onda nam predsjednik ne treba. Znači, oni su samima sebi svrha. To nisu političari. Mi danas u Saboru nemamo ni jednog političara. To su ljudi koji samima sebi služe, samima sebi svrha. Koja korist hrvatskim građanima od mandata predsjednika Milanovića? Nikakva. A reći ću još nešto. Ne samo da nemamo nijednog političara, što je žalosno. Mi za predsjednika države trebamo imati ne političara, nego vođu. Netko ko će biti odlučan, nepotkupljiv i koji će znati uvesti reda. Mi to možemo.